HDZ je jučer izabrao nova vodstva svojih lokalnih organizacija u cijeloj zemlji. Riječ je o dovršetku unutar stranačkih izbora koji su zbog prvog vala epidemije bili prekinuti na proljeće, netom nakon što je Andrej Plenković ponovno izabran za šefa najveće hrvatske političke stranke. U istarskoj organizaciji HDZ-a došlo je do kadrovskih promjena. Anton Kliman iz Vodnjana, saborski zastupnik i nekadašnji ministar turizma, bio je jedini kandidat koji se natjecao za poziciju šefa istarskog HDZ-a, tako da je njegova pobjeda bila i očekivana. U telefonskom razgovoru koji smo danas vodili s njim, neposredno pred početak saborske sjednice, napomenuo je da će i dalje kroz svoj rad u Saboru i u samom HDZ-u raditi na provedbi važnih projekata za budućnost Istre. Očekujemo i dalje, kao što je bilo do sada, podršku Vlade Republike Hrvatske na programima koje ćemo iznijeti pred samu Vladu, odnosno i pred predsjednika stranke. Jedno od temeljnih i ključnih infrastrukturnih projekata je završetak Istarskog ipsilona i probijanje druge cijevi tunela, što je sada u fazi, dakle, završetka što se tiče ipsilona i početka što se tiče probijanja druge cijevi. Dakle, tu je i pitanje početka revitalizacije istarske željeznice, tu je implementacija 5G mreže u Istri i mnogi drugi projekti koji će sigurno obilježiti ovo sljedeće razdoblje. Prvi veliki izazov za istarski HDZ, koji je na poluotoku u oporbi, su predstojeći lokalni izbori u svibnju iduće godine. No Kliman pojašnjava da oni za njih nisu imperativ, u smislu da se očekuju neki ekstra rezultati. Idemo korak po korak. Predstoji nam konsolidacija stranke i rad na rješavanju svakodnevnih problema građana, kako bi postali prepoznatljivi politički subjekt u Istri, poručio je Kliman. Do promjene je došlo i u najvećoj gradskoj organizaciji HDZ-a u Istri. Petar Čurić, inače vijećnik u gradskom parlamentu, novi je predsjednik pulskog HDZ-a. On je pak u unutar stranačkom nadmetanju uvjerljivo pobjedio svoju protukandidatkinju Mihaelu Cvek. Kao i Kliman, i on najavljuje da će se HDZ u najvećem istarskom gradu orijentirati u svom radu više na svakodnevne probleme građana. Mi moramo biti pristupačni građanima, moramo više biti angažirani u rješavanju problema građana ove županije, ovoga grada, bez obzira na stranku, bez obzira na bilo kakav background, nacionalnost, politiku. Građani i ljudi su tu ispred politike, oni su važni. Na lokalnim izborima, kad dođu oni na dnevni red, dakle u svibnju sljedeće godine, mi ćemo pokušati sa tim jednim novim, otvorenim, normalnim, zdravim pristupom zalaganja za interese i probleme građana osvojiti dobre rezultate. Ja mislim da je to nesumnjivo, da ćemo pod vodstvom gospodina Klimana tu u županiji, a u suradnji, dakle, i sa mnom kao pulska organizacija i svim gradskim i općinskim organizacijama HDZ-a u Istri, da ćemo postići izvrstan uspjeh. Na pitanje koji bi to za HDZ u Puli bili izvrsni rezultati, primjerice na posljednjim su izborima 2017. dobili nešto više od 10% glasova, Čurić odgovara da je o tome za sad prerano govoriti, kao i o nekim kadrovskim rješenjima za lokalne izbore. Do tada imamo još 6 mjeseci, a to je u politici jako dugo razdoblje, zaključio je Čurić.